Dobar dan, gospodine predsjedniče Europskog vijeća i gospodo vijećnici. U prvom redu ću pozdraviti vas, pošto je ovo svečana sjednica povodom dana grada. Pozdravljam i sve vas od najviših razina, na čelu sa gospodinom Draganom Čovićem, do vas u mjestnim zajednicama i predstavnike naših udruga koji ste proisteklih Domovinskog rata. Pozdravljam posebno naše drage goste kojih ovdje evo vidim dosta ima, kolege, načelnike, gradonačelnike, predsjednike općinskih vijeća. Svi ste vi bitni za ovu priču koju smo čuli i vidjeli, jer široki, da bi mi funkcionirali ovako dobro kako je prikazano, i ja osobno smatram da funkcioniramo dosta dobro, ste jako biti u tom cijelom nizu. Evo, recimo, mjesna je zajednica, imamo odličnu suradnju sa ljudima u mjesnim zajednicama i zajedno sa njima organiziramo da stvorimo bolje uvjete življenja u najnižim razinama po mjesnim zajednicama. Sa predstavnicima ostalih razina u županiju imamo dosta dobru komunikaciju u skladu sa mogućnostima, jer da bi mi realizirali ove projekte, potrebna mi je suradnja, potpora viših razina vlasti. I do ministara na federalnoj razini, naš predsjednik i član predsjedništva redovito organizira okuplje nas načelnike sa predstavnicima i ministrima i ravnateljima javnih poduzeća, gdje se uredno informiramo i dolazimo do nekakvih stavova i zaključaka kojima ćemo bolje realizirati ove projekte. Tu su s nama i predstavnici diplomatskog kora, sa njima imamo odličnu stranju. Naš gospodin Drobekio je redoviti, čak na sahrane dolazi, a da ne kaže da prati ove sa konzulatom u Mostaru, odličnu suradnju već odavno tradicionalno imamo. Mi, načelnici, surađujemo odlično, međusobno kad pripremamo koje kakve odluke. To je sve. Ovo govori što jednostavno mi ne možemo biti izolirani jedni od drugih, moramo biti dobro uvezani iz praktičnih, a i političkih razloga, da bi bili uspješni. Sa udrugama našim iz Domovinskog rata, uistinu čuli ste da smo došli do jednog dana koje ćemo zajednički obilježavati Dan branitelja. Tu jedno apsolutno suglasje imamo i to je na veseli što smo uspjeli doći do jednog takvog dana koji ćemo uredno obilježavati kroz narednim godinama. A tu su predstavnici medija i ja sam i medijima i mi smo medijima na raspolaganju, ne mogu se požaliti, a imaju mogućnost da se informiraju o našem djelovanju i ostaje izravno od nas, mene i mojih pomoćnika, a i kroz ove razne druge mogućnosti informativne. Ne mogu se žaliti, smatram i osjećam se, pogotovo ako nešto nije dobro, onda ne bježimo od odgovornosti, a ako je nešto dobro, kao što je ovdje predsjednik Vinko Topić rekao, nek to ljudi kažu onako kako oni to vide. Čuli ste i sa gospodarstvenicima našim i posebno i pozdravljam i zahvaljujem se za njihove uspjehe u radu, jer bez toga bi ova priča bila puno praznija. Jer bez gospodarskog razvoja nema ni ovog drugog razvoja i sa njima imamo godišnje druženje jednog gdje se informiramo isto o njihovim rezultatima i čuli ste da naši rezultati u gospodarstvu su u jednom uzlaznom trendu, što se izravno i pokazuje u proračunu koji je u zadnjih nekoliko godina u jednom uzlaznom trendu
i sad je inače smo donali svojim racionalnim upravljanjem tim financijskim sredstvima da je situacija u gradskom proračunu ono stabilna, da nemamo više jednih bilo tih blokada i svega ostalo, ali danas toga više nemamo. Šta reći, nego zahvaliti se svima onima koji daju doprinos da su takvi trendovi i u širokom ligu i trendovi i nastaviti da budu još i bolji. Imao mi toga puno problema, da sad ne ispane da je ovdje sjaj i med i mlijeko što se tiče širokog ligu i komunalne te infrastrukture, imao mi tu problema previše. Imam jedan, nisam ga ponio, jedan izvješće jedno gdje je sadržani svi ti projekti koji su zadnjih 10 godina i koji realizirani, koji su sad u fazi realizacije i koji su planirani do 22. godine, radi se tu o cifri 50 miliona. Ukoliko uspijemo to zaokružiti, bit ćemo zadovoljni, uvjeren sam i građani u rješavanju ovih komunalnih infrastrukturnih problema koji su osnovni posao kojima se mi bavimo, mi načelnici sa svojim pomoćnicima i strukturama. Tako da neka u pretjeranom zadovoljstvu nema mjesta, ali uspjeha ima i to uslijed bude što više takvih rezultata. Evo, ja bi, ne bi vam previše nam ovdje duljio na ovom, ja smatram ovo jednom informacijom, a izvješća se podnose na kraju prošle godine. I ja vam zahvaljujem se svima na dolasku što ste odvojili dio vremena za ovu našu priču i široki bijeg koji svakako to i zaslužuje. I čestitam svim širokobriježanima dan grada i Velike Gospe koji je ujedno veliki dan, to je vrijeme kad se okupljamo ovdje u širokom bijegu. A evo našim isto susjedima, poslušacima koji isto obilježavaju tu Baranju i Lončaru, isto tako čestitam i želim im uspjeha u radu i njihovu. I na kraju ovo dana osjećajte se vi koji ste u širokom vremenu ugodno, a mi, dragi naši gosti, odlučimo se još danas živjeli i hvala.